Dobrodošli na Lucky Star Astrologija Channel. Evo neki dan sam postavila na Facebook stranici pitanje što vas zanima iz astrologije i tarota, o čemu biste htjeli više čuti u videima, i jedan od prijedloga su bili mjesečevi čvorovi, znači južni i sjeverni mjesečevi čvor, što je meni jedna od najdražih tema zbog toga što smatram da su jako bitni u tumačenju jednog natala. Jako puno toga se vrti oko priče čvorova u natalu i smatram ih u rangu važnosti zajedno sa suncem, mjesecom i znakom podznaka. Jako često možemo osjetiti energiju kod nekoga, neki znak koji se ne nalazi ni na njihovom mjesecu, suncu ni ACU, već ispadne da je to znak njihovog južnog čvora ili kuće aspekata. Tako da dosta su bitni čvorovi, pogotovo južni, skoro da možemo reći da osobu možemo prepoznati po južnom čvoru, dok je sjeverni nešto što ona radi ili što pokušava, neki njen cilj, nešto gdje se trudi, što želi ostvariti, a južni je ono što je, onako kakva je. Recimo, neki dan sam isto gledala neku seriju i osjetila sam jako snažnu energiju riba kod tog glumca i normalno odmah sam išla na internet pogledati da li postoji njegova natalna karta na Astrokomu. I ispalo je da mu nije u tom znaku ni sunce, ni mjesec, ni podznak, već baš južni čvor. Znači, južni čvor vrlo, vrlo bitan. Neki ljudi ostvaruju i svoj sjeverni čvor, tako da ih možemo malo prepoznati i po tome, ali većina ljudi ipak ostane u toj nekoj biti u svom južnom čvoru. Vjerojatno ste čuli da je južni čvor točka otpuštanja, znači nešto s čim dolazimo na svijet, nešto gdje imamo neke talente, sposobnosti, ali područje gdje trebamo otpuštati, dok je sjeverni čvor točka razvoja, znači mjesto gdje radimo, razvijamo se, napredujemo, područje kojim bismo trebali balansirati južni čvor i područje u kojemu ćemo naći nekakvo ispunjenje. Sad u praksi jako malo ljudi ima taj neki pravocrtni put iz južnog čvora u sjeverni čvor. Većina ima ili planet na južnom čvoru ili planete koji kvadriraju čvorove ili su vladari čvorova u nekakvom aspektu, tako da ih čvorovi na neki način vrte u krug. I tu ne možemo reći da je sve što dolazi iz južnog loše, a da je sve što rade po sjevernom čvoru dobro. Pogotovo jer je sjeverni čvor sklon pretjerivanju. Znači on može pretjerati u svojim aktivnostima, to je Rahuova glava koja nikad nije dosta hrane, koja nikad nije dosta iskustava. Dok južni čvor, kao što sam rekla, donosi neke realne talente i sposobnosti koje ne bismo trebali odbacivati. Pogotovo ne možemo odbaciti južni ako imamo planete na južnom čvoru. Isto tako južni čvor nam može biti koristan, ali radi se o tome da ga pročistimo, da otpustimo one negativne stvari, štetne stvari koje su vezane za te naše talente ili sposobnosti. Zbog toga se često dešava da nas čvorovi na neki način vrte u krug, da idemo iz jedne krajnosti u drugu ili da pogrešno koristimo tu energiju sjevernog čvora i na taj način zapravo ne napredujemo, nego samo krivo koristimo energiju. Isto tako i južni čvor. Njega trebamo i dalje koristiti, ali na jedan osvješteniji način, ne ga odbaciti u potpunosti. Najčešće ljudi to niti ne uspijevaju čak i kada bi htjeli. Tu nema neke formule, znači ima dosta dobrih knjiga u kojima možete pročitati nešto o čvorovima, neke glavne savjete, te priče, teme, što je bitno da osoba razvije, ali kuharice ne možemo uzimati kao formule, trebamo gledati kontekst cijele karte, trebamo gledati život te osobe, jer nikad nije baš tako jednostavno i dosta stvari jednostavno ne vrijedi. Ne vrijedi za sve ljude isto, ali u idućem videu ćemo malo pogledati primjere pa ćete vidjeti kako to izgleda kad se čvorovi koriste na, ajmo reći, pozitivan i negativan način, šta se sve može tu uplesti, jer čvorovi jesu dosta kompleksni, ali vrlo zanimljivi. Evo, to je to onda za sada. U idućem videu ćemo gledati natale sa fokusom na čvorovima i ako vam je potrebno tumačenje, možete se javiti na e-mail lucky.star.astrologija@gmail.com ili na broj telefona 091 541 8116. Vidimo se u idućem videu. Bok!